Evo, dobar dan, drago mi je da smo danas prigodom posjeta Istri, ovdje u Kanfanaru, posjetili smo sjedište Bata, razgovarali sa prvim čovjekom Bata u Hrvatskoj, gospodinom Kolobarom, razgovarali smo o nastavku aktivnosti Bata ovdje, kao i funkcioniranja ove tvornice u Kanfanaru, koja zapošljava 400 ljudi. Naša je želja da nakon izbora nastavimo razgovore sa Batom, o tome da se proizvodnja nastavi i da pronađemo odgovarajući okvir koji će omogućiti planiranje proizvodnje, naravno i politiku cijena u idućim godinama koje su pred nama. Hrvatska vlada je zainteresirana naravno za strana ulaganja, ovo je jedno od stranih ulaganja, akvizicija koja je bila prije 5 godina, razumijemo i globalni kontekst duhanske industrije kao i poslovanje Bata. Zahvaljujem posebno našim kolegama ovdje u Istri, osobito zastupniku Klimanu koji se angažirao da dođe i do ovoga susreta danas, te vjerujem da ćemo pronaći okvir tijekom jeseni i omogućiti zadržavanje radnih mjesta i proizvodnju ovdje, a naravno i otkup duhana u Virovitičko-podravskoj županiji. Pa naravno da je nam u interesu da ostane ovih 400 radnih mjesta. Vi znate da kada je Bat kupovao u tvornicu TDR-a prije 5 godina, tada su oni u sklopu tog poslovnog aranžmana obećali ostati 5 godina. Taj rok ističe 1. listopada. S obzirom na širi kontekst duhanske industrije, vjerojatno ne ovdje, jer ljudi koji su tu sigurno bi htjeli da tvornica ovdje funkcionira i da zaposlenici su tu, ali imaju svoje konsideracije koje idu malo šire, jer to je jedna globalna kompanija koja gleda i na drugim očima i drugim pogledom. Međutim, učinit ćemo sve da ova proizvodnja ostane ovdje u Kanfanaru. Razgovarali o predvidljivosti našeg poslovanja u smislu trošarinskog kalendara i stvaranja fair tržišnih uvjeta, koji nama kao investitoru su od velikog značaja. Zahvaljamo premijeru na posjetu i na prilici koju nam je pružio da prezentiramo naše stavove. Mi kao globalna kompanija stalno radimo evaluaciju naših proizvodnih lokacija širom svijeta i prilikom te evaluacije uzimamo u obzir pozitivno poduzetničko okruženje. I na kraju iskreno se nadamo da će ovaj sastanak uroditi pozitivnim ishodom. Hvala.